Poštovani gledalci, dobro večer i srdačan pozdrav iz Maksimira gdje je večera zaista jedna svečarska, jedna posebna atmosfera, jedan ugođaj koji nije ovdje doživljen 34 godine, jer evo opet igra reprezentacija Hrvatske, a njen protivnik su Sjedinjene Američke Države. Program je bio bogat, program je bio velik ovdje uoči utakmice. Prošla je četa sinjskih vitezova Alkara, folklorni ansambli, Petar Šubić-Zrinski, Ivo Lozica sa Korčule, kompanije iz Blata sa Korčule, pjevali su dubrovački trubaduri, pjevao je Krunoslav Cigoj, prvak Hrvatskog narodnog kazališta i Tomislav Ivčić. Ovdje na stadionu ima kojih 25.000 gledalaca, a sada ovo je međudržavna utakmica i himna Sjedinjenih Američkih Država. Lijepa naša domovina. Značenje ove utakmice dokazuje i ovaj posjet predsjednika Republike Hrvatske, doktora Franje Tuđmana, koji je preuzeo i visoko pokroviteljstvo nad ovom utakmicom, nad nogometnom utakmicom reprezentacije Sjedinjenih Američkih Država i Hrvatske. A sada da vam kažem i sastave nogometnih reprezentacija. Hrvatska: Ladić, Vulić, Dražić, Čelić, Kasalo, Peršon, Šalja, Kranjčar, Cvjetković, Ivan Cvjetković, Aljoša Asanović i Mlinarić. Zlatko Kranjčar je kapetan, a selektor je Dražan Jerković. Njemu su pomagali i treneri ostalih klubova hrvatskih prvoligaša: Kobešak, Grnja, Lukarić i Skoblar. Sastav Sjedinjenih Država: Meola, Tričuh, Balboa, Armstrong, Fraser, Banks, Harks, Eichmann, Krumpe, Marej i Vermeš koji je kapetan. Selektor je Robert Bob Gansler. To je praktično ona ista reprezentacija Sjedinjenih Američkih Država koja je igrala na svjetskom prvenstvu u Italiji
jedino sa brojem 3 Adrian Fraser nije bio u sastavu one reprezentacije. Sudac je Sergio Copetelli iz Italije, njegovi pomoćnici također Italijani, Dario Boemo sa ove strane bliže kamerama i Giancarlo Dal Forno sa one suprotne strane. Posebni žiri novinara izabraće, kojemu predsjeda Mladen Delić, izabraće i najboljeg igrača jedne i druge reprezentacije. On će dobiti zlatnik iznad u spomen Banu Jelačiću, rad akademskog kipara Damira Mataušača koji je izdao Muzejsko-galerijski centar iz Zagreba. Mlinarić i dosta ostar start Johna Harksa, koga će Copetelli sada naravno umiriti, jer ovo je ipak prijateljska, jeste međudržavna utakmica, ali jedna revijalna utakmica u kojoj reprezentacija Sjedinjenih Američkih Država stječe iskustvo, jer ovi igrači bit će osnovica i za nastup na svjetskom prvenstvu 1994. kojega su domaćini Amerikanci. A reprezentacija Hrvatske tek evo obnavlja tradiciju, ovi igrači nikada u ovom sastavu nisu igrali, međutim kako je riječ zaista o sve prekaljenim profesionalcima, vjerujem da neće biti problema oko neuigranosti ekipe. Asanović, Mlinarić, francuski dvojac iz Meca i Kana. Asanović. Posljednji igrač u obrani Sjedinjenih Američkih Država je Marcelo Balboa, Amerikanac argentinskog porijekla, i evo vodstva naše reprezentacije. Tu su Dražen Jerković, Kobeščak, Lukarić i Grnja u ovom prvom planu i doktor Krmpotić. Slobodan udarac za Sjedinjene Države zbog prekršaja nad Vermešom, kapetanom Amerikanaca i rekao bih čak njihovim najopasnijim igračem. To je onaj momak koji je dao 2 zgoditka nedavno u Varšavi kada su pobjedili Poljsku sa 3:2. Harks izvodi slobodni udarac. Harks. Nema problema za Ladića. Peršon. Čelić. Ovo je tek zagrijavanje, opipavanje bila, da se vidi ko je kako postavio igru. Amerikanci uigrani, jaki, ova reprezentacija odigrala je samo u ovoj godini više od 20 utakmica. Dakle, dobro se poznaju, iako im sada u sastavu nema 2 važna igrača, Paula Caligiurija i Ramosa. Peršon. Asanović. Kraj njega je Krumpe. Bob Gensler, nekada sjajan nogometaš, ponajbolji američki nogometaš tamo prije 15 godina. Rođen u Budimpešti, a igrao kasnije za američki Bavarians i za američku reprezentaciju. I sada prilika za jedno dobro ubacivanje za skok Ivana Cvjetkovića ili možda Peršona koji je pohitao također u 16. Ne, kratko dodavanje i da vidimo, ne, ipak je tu Armstrong.
prva intervencija Tonija Meole, jednog od najboljih igrača Amerikanaca. Tonija Meole je jednog od onih koji su nakon uspješnog nastupa, ipak uspješnog bez obzira na 3 poraza, uspjeli naći angažman u inozemstvu. Asanović koji prema informacijama iz Francuske igra sjajno. Dražić. I Meola. Meola igra u engleskom Watfordu, druga liga. Ali je engleska druga liga. Nesporazum kod Amerikanaca. Dražić, Peršon. Vulić. Vulić je tražio Kranjčara. Do sada dobro markiraju Amerikanci, to je Murray. Bruce Murray sa brojem 16 je također navalni igrač, vrlo opasan po vrata protivnika, bio je strijelac i na svjetskom prvenstvu. A i sada u Varšavi. Vulić, Peršon, Dražić. Amerikanci brzo uče, vidjeli ste, igraju varijantu koju su igrali na svjetskom prvenstvu. Kada protivnik ima loptu, nema ni jednog reprezentativca Sjedinjenih Država na polovici reprezentacije Hrvatske. Ne prezaju ni od oštrih startova. Pokušaj izravnog udarca i malo je zakasnio Ivan Cvjetković. Ivan Cvjetković sada igra u belgijskom Sint-Truidenu. Evo vidite taj pokušaj Vulića uz dosta biljarskih odbijanja. Lopta ipak za Amerikance, za Meolu. To je jedna od varijanata američkog napada, da se preskoči cijela faza igre, cijeli srednji red i da Balboa odigra duboku loptu na Murraya ili Vermeša. Evo Balboa sad već tamo sasvim na suprotnoj strani izvodi aut. Gasalo. Evo i pljeska za uspješan, ali riskantan potez. Marko Mlinarić. Čelić. Vulić. Vulić, da vidimo sada. Asanović. I još jedna prilika. Tu je sada i Mlinarić. Dobro gradi loptu. I to je nešto kao skraćeni korner. Harks je jedan vrlo oštar igrač i ja mislim da je sada već na rubu, bez obzira na prijateljsku i prijateljskost utakmice, da dobije žuti karton. Sergio Coppetelli vraća Amerikance na propisanu udaljenost. Asanović. Dobar centar, šut i Meola. Meola je sjajno obranio. Bio je to udarac Peršona. Vidjet ćemo sigurno još jedan puta ovu akciju poslije kornera. Evo i odmah sada.
Ljevica Aljoša Asanovića i glava Peršona, ali sjajna intervencija Meole. Vraćamo se udarcu iz kuta. Loše izvedeno. Prilika za popravni ispit. Tu je sada i Kasalo bio već stigao pomoći napadu, međutim pritisak traje i dalje, lopta je stalno na polovici Amerikanaca, korneri, autovi i jedna sjajna intervencija Meole. Dražić. I evo konačno kapetana Kranjčara. Zlatko Kranjčar, Cico Kranjčar ima već 34 godine, više nije u Rapidu, igrao u St. Pöltenu. Još ugovor do konca ove godine praktično, a onda slobodan. Naravno, Dinamovo dijete spreman vratiti se u Dinamo i pomoći, ali nisam siguran pomoći bilo kako. Zlatko Kranjčar je jaka igračka ličnost, vjerojatno bi očekivao i najvišu funkciju kada bi se vratio. Onu prvog trenera. Mlinarić. Guranje u 16-tercu, nema posljedica, lopta je za vratara Sjedinjenih Država Tonija Meolu. To je Krumpe sa brojem 12, desni Branić. I sada je praznina bila ovdje u obrani. Utrčao je Eichmann. No, ipak sve ispravio Vulić. Napad Hrvatske počinje od Dražića. Asanović. Vulić. Peršon. To je sada već 14. minuta, valjda su se našli malo naši. Malo me demantira Dražić, dao je loptu sasvim krivo. Marej se vratio skroz natrag. I sada je to prilika za Amerikance, ali offside. Offside, Harks je bio viši u skoku tamo od Dražića. Međutim, u offside-u je bio Peter Vermeš. Evo, pogledajmo još jednom. Nisam baš 100% siguran, ali Dario Boemo je bio točno u crti događanja. Šalja. Mlinarić. Pogodio je baš Čelića. Vermeš. Fraser. I sada je tamo prilika za Čelića sa strane. Čelić ipak u sredinu i na mjestu je Desmond Armstrong. Još jedan udarac iz kuta. Šalja. Kranjčar. Lukavo, ali spreman Meola. Petnaest minuta igre je prošlo u Zagrebu. Prijateljska međudržavna utakmica Hrvatska, Sjedinjene Američke Države 0:0. Sa
velikom premoći igrača reprezentacije Hrvatske sa izrazitom šansom Saše Peršona i odličnim odbranama Tonija Meole. Krumpe. Harks. Izgubio je duel sa Čelićem, a loptu mu vratio Kopeteli. Krumpe. Peršon je uz Vermeša i vidio je Kopeteli da se Vermeš nepravilno gradio. Kasalo. Kasalo koji sada igra sve bolje u Nürnbergu nakon duge ozljede, dugog odsustva, kada je već njegova karijera bila pod ozbiljnim znakom pitanja. Previše se poigravaju Mlinarić i Jasanović. Dražić. Kranjčar. Je tu Banks. Greška Maraja. Kranjčar. Vulić. Balboa, ali nema tu igrača Sjedinjenih Američkih Država. To je bio solo protiv Rasanovića. Vermeš oduzima loptu. Armstrong. Harks. Čelić mu uzima i sada Fraser. Frasera i Tričuha, brojeve 2 i 3 gotovo da nisam spominjao jer nisu ni imali loptu. Evo sada Tričuha sa loptom. Interesantan igrač, jedan poslije svjetskog prvenstva, ja mislim prvi Amerikanac koji je otišao u jedan klub iz istočne Europe ili iz onog prije komunističkog dijela Europe. Naime, Steve Tričuh igra u Slaviji iz Praga. Dražić. Evo Mlinarića i sada je imao dosta prostora, ali tu obično sjedi ovakav prekršaj koga tolerira ovog puta Kopeteli. Mislim da to ipak je pogreška. Harks. I ništa od toga, izbio je Čelić. Traži se Kranjčar. Ali Tričuh. Vrlo zatvoreni Amerikanci, zgusnuti, čak ne na sredini, nego više tamo pred samom zonom udarca. Tako da je lopta uglavnom u nogama nogometaša reprezentacije Hrvatske, ali nekih velikih šansi osim onog jednog skoka Peršona nije baš bilo. Vermeš. I evo prilike za Sjedinjene Države. To je slobodan udarac, nešto više od 20 metara, 22-3 metra, 0-0 u Maksimiru. Vrijeme lijepo, ugođaj fin, svečarska atmosfera, možda čak blizu između 25 i 30 tisuća gledalaca. Da vidimo ko će biti izvođač, najčešće je to raditi Balboa i malo pokraj vratnice Ladića, to je bio Harks.
Pogledajmo još jedan puta kako je to jak udarac. Ostaje 0:0. Na čast ste vidjeli Brucea Murraya. Nije prošla ova akcija, Armstrong je bio brži, spretniji i Meola. Reprezentativci Sjedinjenih Država već su prisustvovali ovdje utakmici Dinamo Hajduk, vidjeli su mogućnosti Bad Blue Boysa i Torcide, njihove vatrometne mogućnosti. Evo za sada tek pojedinačne bombice, nema još nikakvog vatrometa, vidjet ćemo da li su za danas nešto pripremili Bad Blue Boysi. Iako je ovo jedna zaista svečanost sporta i prijateljstva i uopće oni ne trebaju ukrašavati ničim drugim osim pjesmom i navijanjem. Reprezentacija Sjedinjenih Država dočekana je ovdje zaista toplo, srdačno i u Zagrebu i ovdje na stadionu kada su ušli, bio je veliki pljesak. Šalja mijenja strane, traži loptu, ali nema baš puno upotrebljivih lopti jer nema baš ni puno prostora pred zonom Sjedinjenih Američkih Država. Eto vidite tu i one goste koje sam spominjao, koji su bili u uvodnom dijelu programa. Članovi folklornih i kulturno-umjetničkih društava, ansambala i Sinjski alkari i njihovi momci. Točno smo na polovici prvog poluvremena. 22,5 minute u Maksimiru, Hrvatska, Sjedinjene Američke Države 0:0. Čelić mirno do Kasala. Za sada je vrlo čvrsta, rekao bih, čak utakmica bez nekakve lepršavosti, bez neke posebne ljepote. Može se i razumjeti igra reprezentacije Hrvatske koja eto prvih 23 minuta igra tek u ovom sastavu i vjerojatno traži rješenja, traži se tandemi, kombinacije koja je po imenima dosta jaka, ali ofsajd je. Ali zamislite koliko bi bila jaka reprezentacija Hrvatske da su se mogli odazvati pozivu svi koji su bili pozvani, prvenstveno oni koji su bili u prvom planu, da igraju među prvih 11 kao što su Bogdan, Jozić, Boro Cvetković, a pogotovo sa našim mladim reprezentativcima iz Hrvatske koji su imali obaveze prema reprezentaciji Jugoslavije, onoj mladoj koja je igrala u Simferopolju, da su danas još ovdje Boban, Panadić, Šuker, Bokšić i Jarni. Zaista bi ta reprezentacija odisala mladošću, snagom i kombinirana s ovim internacionalcima i iskustvom. Evo sada Trumpea. Krajčar pokazuje kako se u 34. godini na prijateljskoj utakmici sprinta i bori da jedna lopta ne bi otišla u aut. Harks. I to je bila prilika, to je bila prava prilika Vermeša. Pogledajmo još jednom, da li tu lopta nije prošla crtu? Ne, nije, ništa nije pokazao sudac i Vermeš sa 7-8 metara ostavlja da na semaforu bude 0:0. Ovo nisu startovi za prijateljsku utakmicu, za friendly match, ko što su ga zvali Amerikanci, ali taj Murray malo žestok, malo
neoprezan i lako bi po prezimenu mogao biti tamo negdje porijeklom iz Irske. Ne, preduga lopta i to je lako za Meolu, još ga je štitio Balboa. Krumpe. Šalja. Cvjetković. Kraj njega Armstrong. I Meola. Nije to bila nikakva posebna priprema za igrače ili za gledalce, upozorenja da su Amerikanci jaki. Oni su zaista izrasli u jednu vrlo solidnu i čvrstu momčad igrajući svoje duge kvalifikacije, pa zatim pripremavši se na svjetsko prvenstvo, nastupivši na svjetskom prvenstvu i nastavivši i poslije svjetskog prvenstva igrati u istom sastavu. Dražić još uvijek. Sada ima možda priliku i za udarac, ipak dosta se traže komplicirana rješenja. Mlinarić. Pravovremeno uklizavanje Balboa, ali još uvijek je to Mlinarić. I Fraser kraj njega. Još je tu lopta i pogodak. Pogodak Aljoša Asanović. Čini mi se onaj gužvi da je to bio Aljoša Asanović. 1:0 vodi Hrvatska u 25. i 6. minuti. Dugo je tamo Mlinarić držao loptu, borio se sa Fraserom, navukao i Balboa. I tamo je čvrsto, usprkos onih prekršaja, gradio i čuvao loptu strijelac prvoga gola, Aljoša Asanović. 29 minuta, 1:0 za Hrvatske. Ako sposobno je komunikat za Hrvatske, Aljoša Asanović. Asanović sada u ulozi graditelja, a Harks u ulozi rvača. Šalja. I Fraser. Ali sada već pomalo panično, na brzinu, na pamet, jako, samo da lopta ode što dalje od gola Tonija Meole. Dražić. Nije prošla lopta, Harks. Traži se Vermeš, evo lopte do Vermeša. Tričuh. I Trumper. Ladić. Uvjerljivi Ladić. Kranjčar sada kreće, sada je malo razrijeđena obrana Amerikanaca. Evo Mlinarića na njegovoj poziciji sa lijeve strane. Kranjčar, koji je to bio dobar stari tandem Dinama, Mlinarić, Kranjčar, Cico i Mlinka. Eto, Mlinarići su toliko isfaulirali da su mu i kopačku skinuli. To baš nije posao Kopetelija, ali on je jedan fin italijanski sudac i donio je kopačku Mlinariću.
Cvjetković i Meola. Još reprezentacija Hrvatske igra sa 10 igrača. Mlinarić izvan igre, popravlja opremu. Harks. Dražić tamo vrlo dobro surađuje sa Peršonom i drže taj dio obrane, tako da Kasalo nema ni posla. Asanović, otvoren prostor za Asanovića. Šalja. I lagano izgubljena lopta. Eichmann je to odnio. Mlinarić se vraća. I Mlinarić se vraća i opasno je. Da vidimo, 2:0. To je samo 2 minute prošlo od onog zgoditka. Aljoša Asanovića, sada Ivan Cvjetković i 2:0. Evo još jednom Mlinarić kao da je uzeo predah prije ovog napada, popravljajući kopačku, a pravovremeni ulazak i manirom krasnog strijelca Cvjetković je riješio taj problem. Amerikanci su prošli tjedan protiv Poljske u Varšavi u poluvremenu napravili 3:0 usred Varšave za Sjedinjene Države. Naravno, kasnije popustili, primili ga 2 gola, ali pobjedili. Sada ovdje u obrnutoj situaciji gube 2:0. Mlinarić, Kasalo, Ladić. Dražić. Dobro odigrano, iako nije bilo neke veće namjere za to. Šalja. I još jedna prilika. Opet je to bio Ivan Cvjetković. Zadovoljstvo na klupi. Kobešak, Lukarić, Grnja. Dražan Jerković, današnji direktor nogometnog kluba Zagreb, bio je na mnogim funkcijama, bio je ipak najvažnije ono kao nogometaš, kao strelac reprezentacije, kao najbolji strelac svjetskog prvenstva u Čileu 62. Ali možda su neki zaboravili da je on jednu jedinu utakmicu vodio kao selektor reprezentacije Jugoslavije i da je, ja mislim, jedini selektor koji ima 100% uspjeh, jer je u toj utakmici Jugoslavija pobjedila Grčku sa 4:1. Kad smo već spominjali sve ljude, ili barem dio ljudi koji su zaslužni za organizaciju ove utakmice, prvenstveno treba reći da je to bio i predsjednik organizacionog odbora Rudolf Sabljak, da je tu puno pomogao predsjednik Nogometnog saveza Hrvatske, Mladen Vedriš, pa tajnik Duško Grabovac, a tu vidim kod klupe, kod Jerkovića je i Zorislav Srebrić koji je u nekoj funkciji koordinatora, direktora ove reprezentacije. Paul Krumpe. I daleko tamo traži Tričuha koji je dobar skakač. Ponovo smo u onom ugođaju, nema magle u Maksimiru, to je onaj dim koji su
u povodu ovih zgoditaka lansirali i plasirali prema terenu Bad Blue Boys sa sjevera. Vulić je stigao iz Palma de Majorke. Svi koji su mogli, kojima su to klubske obaveze dopuštale, sa radošću su se odazvali ovom pozivu, koji nisu mogli, a bili zvani. Najljubeznije su se zahvalili izjavljujući da su počašćeni pozivima i da kada god budu kombinacija, kada budu mogli doći da eto ih tamo gdje igra reprezentacija Hrvatske. ...36. minuta u Maksimiru. Hrvatska, Sjedinjene Američke Države 2:0, strijelci Asanović. To već treći put se mijenja minuta u kojoj je zgoditak postignut. Bila je 29. pa 28. sad je 27. I Cvjetković 31. To je Fraser. Tričuh opet u skoku, ali Tričuh i u faulu. Pozvao je sada Kopeteli, da vidimo Mareja. Bruce Marej je dobio prvi žuti karton. Da li je to u skoku zahvatio Peršona. Marej i Harks su se isticali, neću reći nekakvom grubošću, ali neopreznošću u svojim startovima i pogledajmo da li ćemo otkriti šta se tu događalo. Da, bio je to okršaj Mara i Peršona u komu Maraj se nije libio i rukom zamahnuti i pogoditi Peršona. Tehnički sigurno bolji naši igrači, bogati znanjem, drže konce igre u svojim rukama, igraju sve bolje. Šalja, Asanović, Šalja kreće u prekršaj protiv Armstronga. Hoće mu se ispričati. Armstrong prihvaća ispriku. I sad će Šalja dobiti žuti karton. Malo čas je tamo faulirao Armstronga, sada Krumpea i žuti karton. Pjeva se i slavi u Maksimiru, nastavlja se ona svečarska atmosfera jer, kažem, ova utakmica naravno da ima jednu veliku posebnost. Posljednju utakmicu reprezentacija Hrvatske odigrala je 1956. protiv Indonezije ovdje u Zagrebu 5:2 i 34 godine se čekalo na jednu ovakvu utakmicu, naravno u sasvim drugim vremenima, drugim okolnostima, u trenucima kada Hrvatska traži svoje puteve življenja. Četrdeseta je minuta prvog dijela, 2:0 u Zagrebu. John Harks obično kraj lopte kod ovakvih situacija. Poziva svoje igrače da uđu što dublje prema Ladićevu golu, ali može to biti i varka, da vidimo da li centar šut, da.
I Dražić najviši. Mlinarić, ide mu već Cvjetković tamo. Čelić. I natrag sve do Kasala. Dražić. Armstrong je stalno u šalju, da vidimo ovu akciju Eichmana. Dobro, to je neuigranost, Vulić Peršon. I Vulić. Asanović. To je lako za Armstronga. Predug je bio put lopte prema šalje, a i prespor. Harks. Skroz natrag do Balboe. Marcelo Balboa koji igra jedno od ključnih mjesta i možda najodgovornije mjesto u ekipi. Posljednjeg čovjeka, čistača, je jedan od najmlađih, tek mu je 20 godina. Harks. Krumpe. Asanović. Otvara se Dražić koji puno trči. Mlinarić. Opet Maraj koji je zaista veliki borac i prosto se ne može suzdržati kad prolazi nekoga da ga ne faulira. Mlinarić trpi i podnosi te faulove. Jasno da je Kranjčaru i Mlinariću itekako stalo da danas i mnogim drugima da danas pred zagrebačkom publikom igraju dobro. Kranjčar je to shvatio i kao svoj oproštaj od zagrebačke publike. Zaželio je pobjedu Hrvatske, a i jednu malu svoju osobnu željicu da daje jedan gol. Možda će biti nešto i od toga, ima vremena. Vermeš i Ladić. Čelić. Drago Čelić, Vulić. Balboa. Kasalo. 43 minute su prošle. Tričuk. Prekršaj nad Cvjetkovićem. Dražan Jerković. Nije čovjek na čijem licu se baš vidi uvijek trenutno raspoloženje, ali vjerujem da je zadovoljan igrom svojih izabranika. Na klupi još ima Gabrića, Mladenovića i Židana i njima će dati šansu vjerojatno u drugom poluvremenu. Lopta unazad za Pola Krumpea. I sada kao da se čeka odmor da bi se u poluvremenu skupilo snage, da bi treneri valjda posavjetovali što činiti. Evo Frasera. Fraser se oslobodio. Fraser. I ništa od svega toga. Bila je to dobra akcija. Nesređenost u obrani Hrvatske. Tričuk se ubacio tamo u napad i Steve Tričuk je to završio snažnim udarcem, ali nepreciznim udarcem.
Na samom centru igrališta slobodan udarac za Dražića. Kasalo. Nije bilo baš nekih prekida i evo Sergio Coppetelli daje znak da je prvo poluvrijeme ove prijateljske međudržavne utakmice između Hrvatske i Sjedinjenih Država završeno vodstvom Hrvatske 2:0, Asanović 1:0, Cvjetković 2:0. Poštovani gledalci, javit ćemo se iz Maksimira sa ovog dobrog ugođaja, sa jedne vrlo solidne utakmice, naravno i u drugom dijelu. Razgovori suca Sergija Coppetellija uz prevodioca Cvjetkovića sa Kujtimom Šaljom, koji Šalju upozorava da bude oprezan, da je ovo utakmica prijateljstva i da nema potrebe za neopreznim faulovima. I dalje se ovdje svira, to sad baš moram priznati da nisam vidio još ni jednu međudržavnu utakmicu koju prati rock grupa uživo za vrijeme igre. Nema izmjena za sada niti u jednoj niti u drugoj momčadi. Dakle, ponovit ću sastave za gledalce koji su se eventualno kasnije uključili. Hrvatska: Ladić, Vulić, Dražić, Čelić, Kasalo, Peršon, Šalja, Kranjčar, Ivan Cvjetković, Asanović i Mlinarić. Sjedinjene Države: Meola, Tričuh, Fraser, Banks, Balboa, Harks, Armstrong, Eichmann, Krumpe, Vermeš i Marej. Marej u kombinaciji sa Vermešom, Eichmann. No svi njihovi igrači dobro su pokriveni, tako da se sve vraća do Balboe. Pa Tričuh. Pokušao je tamo Banks. I Šalja. Šalja, Armstrong spretni. I još jedan prekršaj Šalje. I Kasalo kao posljednji čovjek sa jednostavnim i sigurnim rješenjem. Igra se dalje, tu je Ladić, tu je Harks. I Ladić uz malo atrakcije, uz malo rizika kupi loptu. Asanović. Majstor je kad ga vuku i potežu za dres. Vulić. Marej, ali nema, ni ne stiže lopta. Do njega je i Mlinarić. Harks. Krumpe. Harks. I Vermeš, pa Marej. Ništa od svega toga, ostaje Marej sasvim sam, brzo pleto. Je tražio neko rješenje. Našao je loše. Malo ga je lopta iznenadila i vidite kako je digao u zrak.
potpuno neopasno po Ladića. Kranjčar, Asanović, Čelić. Peršon na drugu stranu do Dražića, pa Šalja. Da vidimo što je sad odlučio Kopeteli. Dao loptu Armstrongu. Vulić zna sve s loptom, to je provjereno mnogo puta, ali ne treba upotrebljavati osim na ovakvim revijalnim prijateljskim utakmicama takve poteze. Bio je tu već u ofsajdu, Šalja. Vermeš do Kasala i Čelić. Šalja. Ima Kranjčara, odličan dupli pas. I Šalja je mučio sve, pa i loptu izgubio je. Nema do duše povezanosti ni u redovima reprezentacije Sjedinjenih Američkih Država. Jasno je da im fali Paul Caligiuri i Ramos. Ali rekao sam i ko sve fali ovoj reprezentaciji Hrvatske da bi bila prava, samo da su tu Boban Šuker, Panadić, Jarni, Bokšić. Koliko bi to bila snažnija reprezentacija od ove koja je jaka, koja je uvjerljiva ovdje i koja je sigurno nam draga, posebno da vidimo ljubimce Maksimirskog stadiona i poljudske ljepotice Asanovića, Mlinarića, Kranjčara, Vulića, Kasala, Cvjetkovića. Ofsajd je. Banks i Meola. Marej. Vermeš. I nije lopta došla do Eichmana. Banks. Održao se Banks. Mirno Dražić. I Šalja. Oštar ulaz Balboe. Pedeset peta minuta je susreta u Maksimiru. Rezultat postignut u prvom dijelu 2:0 za Hrvatsku. Nema prekršaja i to je sada prilika. Šalja je u sredini, ali Meola. Cvjetković je bio u skoku.
Harks. I Eichmann. Prerano je utrčao Krumpe. Offset tamo sa strane već je izveden. Očekujemo da bi uskoro mogle biti i prve izmjene u momčadima. Bob Gensler ima na klupi Marka Doda, Vindišmena, Blisa, Vinaldu, Dajaka i Iversona. A Dražan Jerković, Tončija, Gabrića, Mladena Mladenovića i Gregora Židana. Asanović. Kranjčar. Šalja. I opet je tu Tričuk brži. Kranjčar je ostao onaj potez igrač koji nesebično odigra dupli pas, uposli suigrača. Vidjeli smo to i sada, ništa nije izgubio na brzini. I Dražić u korner. Izmjena u reprezentaciji Sjedinjenih Američkih Država. Brian Bliss sa brojem 8 umjesto Erika Eichmana. Brian Bliss je vezni igrač američke reprezentacije koji je igrao i na svjetskom prvenstvu, jedan 25-godišnjak. Intervencija Banksa, za kratko oduzeta lopta i Vulić. Tričuk. Banks. Murray je odigrao skroz desno do Trumpea. I evo Elisa, ali kasalo. Fraser. Mlinarić po lijevoj strani, evo šalje. Nije Kranjčar uspio do lopte, ali tu je sada nezgodno pao, da vidimo da li je to možda Banks. Ali lopta već na drugom strani, Maraju 16-tercu i Vulić. Loptu su igrači Hrvatske izbacili u aut da bi se ukazala tamo pomoć američkom obrambenom igraču koji je ostao ležati u 16-tercu. Aljoša Asanović izlazi iz igre. Strilac prvog gola. I sa brojem 13 ulazi Mladen Mladenović. Domina poklop i nekakvu čiku Sužeka odlažene u dijete. Idu prevenčenje reprezentacije Hrvatske Mladen Mladenović. Asanović ispraćen pljeskom i Mladenović dočekan pljeskom. Asanović je zaista dao svoj doprinos igri. Dao je izgoditak, bio umješan graditelj.
Evo, oporavio se i Robin Fraser koji je ležao tu u 16-tercu dobru minutu i nastavit će susret. I John Harkes, kako to pravila fair playa nalažu, vratio je loptu reprezentaciji Hrvatske. Evo Vulića u napadu. Vulić, Meola, nezgodan je to bio centar šut i Banks. Čelić. Mlinarić, Dražić. Griješi Dražić, u punom sprintu mu je otišao Mlinarić po lijevoj strani. Evo Blisa. Ali kasalo. Sada greška Vulića. Armstrong. Tričuk griješi. Ivan Cvjetković. I zaustavljen prekršaj. Bio je to Balboa koji će za ovaj prekršaj vrlo vjerojatno dobiti žuti karton. Da. I Marcelo Balboa žuti. Dakle, drugi igrač Sjedinjenih Država sa žutim kartonom. Prvi je bio Bruce Murray. Vidite ovaj start. Otvoren je put prema golu bio za Ivana Cvjetkovića. Murray i Balboa žuti kod Sjedinjenih Država, kod Hrvatske Kujtim šalja. ...61. minuta je 2:0, rezultat postignut u prvom dijelu. Slobodan udarac. Tu vidimo Čelića, Zid još nije na dovoljnoj udaljenosti, a kraj lopte Kranjčar. Zlatko Kranjčar. I Meola je pročitao namjeru Kranjčara. Tako da nije bilo nekih teškoća u zadržavanju ove lopte. I dobro odigrana lopta šalje za Kranjčara. I loše odskočila. Mlinarić ju nije dočekao, ipak dalje napad Hrvatske. Šalja. Kranjčar petom. Vulić. I to je bila prilika Cvjetkovića da se drugi puta upiše u listu strilaca. Fino odigrano od Vulića, počelo kod Cvjetkovića, završilo. Prebacio je to Šalja, ali prebacio je i vrata Meole Cvjetković. U američkoj reprezentaciji napravljena je još jedna izmjena, umjesto Krumpea ušao je Dajak sa brojem 14. Tu, evo vidite ga sad kod lopte. Troj Dajak. Opet je tu bio Tričuk, ali trojica iz reprezentacije Hrvatske. Out je za, da vidimo što će reći sudac, za Vulića.
Tričuk sam i Ladić. Tričuk je imao šansu utakmice što se njegove reprezentacije tiče. Steve Tričuk, prvenstveno branič, ali koji se često ubacuje u napad. Igrač Praške Slavije. Evo sada Vermeša, nema se Vermeš. I stativa Vermeša, Ellis, Harkes. Sada je naravno i popustila koncentracija tamo u obrani Hrvatske. Odmah su Amerikanci to iskoristili, stvorili dvije velike šanse. Vidjeli ste onu Tričuka, pa ovu vratnicu Vermeša. Šalja, da li će jednom dobiti duel s Armstrong? Evo ga. Ali ništa, od svega ništa osim kornera. Iako u sredini su bili Ivan Cvjetković i Kranjčar. Mlinarić. Dobar udarac iz daleka Čelića. I Drago Čelić se okušao. Vidim tamo Vladu Kasala koji traži od Dražana Jerkovića zamjenu, pokazujući na, da evo Kasala koji pokazuje na prepone, on još nije sasvim zdrav, odigrao je evo 66 minuta. Ellis i Čelić. Ellis, Marej i Vermeš, ali bio je to već prije prekršaj nad Kasalom. I druga zamjena igrača u reprezentaciji Hrvatske. Dakle, ipak nije uvažio Dražan Jerković molbu Kasala da izađe, već mijenja Sašu Peršona koji ima također jednu nezgodnu ozljedu zadnje lože, vidite da šepa, a Grega Židan ulazi sa brojem 14. Kasalu je vjerojatno poruka da igra takvo mjesto gdje može se dobro postavljati, manje kretati, čuvati se od žešćih duela. Ellis. Harks. Marej. Harks. Traže se Tričuk sa druge strane skroz i evo Dajaka. Ellis. Šalja. Čisto, bez kontakta odnosi loptu Armstrong. Marko Mlinarić. Šalja. Još jedan aut za našu reprezentaciju. To je Židan. Vulić. Dražić. I Peršon odlazi u slačionicu, također ispraćen pljeskom kao i Aljoša Asanović. Vulić, Kasalo, sada ovi iskusni igrači od traga, kao što su Vulić, Kasalo, Čelić. Evo da vidimo ove šanse. To je Cvjetković, ali preslabo je to za Beolu. U naletu je bio Kranjčar, u naletu je bio Šalja, ali daleko od lopte. Ellis. Harks. I Židan.
Vulić ima dosta snage, ali vidi se da ima igrača koji više ne trče onim žarom ili ne mogu trčati onim žarom kao u prvom dijelu. I eto ga, vratnica, očešala lopta vratnicu, Židan je tu, Židan u 16-tercu. I ništa, Mlinarić nije uspio prihvatiti loptu, Vermeš, nije on. Mladenović. Šalja i Šalja, loše za Hrvatsku, dobro za Sjedinjene Države i za Meolu. Vulić. Petnaest minuta prije kraja, rezultat iz prvog dijela 2:0. Asanović i Cvjetković. Da vidimo sada svježinu Židana koji je tek ušao igru. Rukom je igrao Banks. Vidi to Kopeteli. Kranjčar. Šalja. Monolog Šalje. Vjerojatno je mislio na neko drugo rješenje na ovo koje je pokazao, ali je ovo bio jedan od opasnijih i boljih poteza koji ima Šalje. Evo pogledajte nakon ovog centaršuta kako je Meola ostao kratak u tom skoku. Mare i Vulić, došao je i Ellis. Ako nema faula, aut je za Hrvatsku. I dalje slavljenička atmosfera. Još jedino je od igrača ostao iz pozornih u reprezentaciju Hrvatske. Tonči Gabrić i on će vjerojatno sada barem zadnjih 10-12 minuta braniti. Tako je obećao selektor Jerković. Još uvijek nije sve u redu sa Židanom. Šalja je bio na svom čestom mjestu u ofsajdu. I zamjena na vratima reprezentacije Hrvatske. Umjesto Dražena Ladića sada Tonči Gabrić, vratar Rijeke. Sada naravno vratar Hrvatske, ali iz nogometnog kluba Rijeka. Banks, Marej. I to može biti opasno. I 2:1. 2:1. To je Dajak. Čini mi se da je to bio Dajak koji je ušao u drugom poluvremenu u igru. 2:1, to je 80. minuta. Tako nešto bilo je i za očekivati. Da, Troj Dajak je strijelac sa broj 14. Kažem, tako nešto moglo se očekivati jer obrana baš nije sasvim cijela. Izašao je Peršon, Kasalo lagano šepa. Evo još novog igrača, još jednoga sa brojem 5 je Mike Windishman. Mike Windishman. Mike Windishman je na svjetskom prvenstvu bio stalno u prvoj postavi, čak na
dvije utakmice i kapetan reprezentacije. Igra u obrani. Kažem, bilo je za očekivati da se primi zgoditak, jer obrana je što ranjena, ozlijeđena, što promijenjena. A ipak ova američka reprezentacija stalno igra zajedno, uigrana i može izdržati koliko treba. Marej. Eto, opet tamo praznog prostora. Ellis offside je bio, offside Ellisa. Bob Gensler, jasno je i onima koji ne znaju engleski, šta traži od svojih igrača, što bliže centru, ostaviti napadače Hrvatske u ofsajdu i pritisnuti ovih zadnjih 7-8 minuta, ne bili došli do izjednačenja i ne bili nastavili tu sad svoju stvarno uspješnu seriju, jer imaju pobjedu protiv Poljske usred Varšave. A i prije toga su imali dvije vrijedne pobjede, pobjedili su svoga bivšeg protivnika iz kvalifikacija protiv koga su igrali i odlučujuću utakmicu u Trinidad Tobaga sa 3-0 u High Pointu u Sjedinjenim Državama, a prije toga su zabili 2 gola Tomici Ivkoviću igrajući protiv Sportinga iz Lisabona, dobili tu utakmicu sa 2-1. Evo Majka Windišmena koji je sasvim svjež tek što je ušao u igru. Vermeš u ofsedu. Gasalo izdržava, izdržat će do kraja. Malo smo vidjeli Mladenovića koji tu trčkara po centru, ali nije poveo baš nijednu zapaženiju akciju. Evo Ellisa koji je unio dosta osvježenja u igru američke reprezentacije. Tu je i Vulić, Linarić. Kako se bliži kraj utakmice, sada već vjerojatno i zasjeda žiri za proglašenje najboljih nogometaša Hrvatske i Sjedinjenih Američkih Država u sastavu Mladen Delić, Tironi, Tripković, Grabovac i Hotko. To je onaj zlatnik sa motivima Bana Jelačića koji poklanja muzej Mimara iz Zagreba. Vidjet ćemo na kraju utakmice ko će ga dobiti. Još jedna izmjena u Sjedinjenim Američkim Državama. Ulazi sada Erik Vinalda. I još jedna zamjena u partiji Američkih Država Ligi napušta Robin Fraser. Vinalda koji će odigrati još 3-4 minute, a izlazi Robin Fraser. Vinalda. Bilo bi lijepo da reprezentacija Hrvatske sačuva ovu pobjedu, da nakon 34 godine
starta u obnovu tradicije sa pobjedom protiv Sjedinjenih Država, koje su već i nogometno jaka zemlja, sudionik svjetskog prvenstva, domaćin sljedećeg svjetskog prvenstva, ali vidjet ćemo još nekoliko minuta do kraja da li će izdržati sada ovaj pritisak Amerikanaca. Evo, to je Vinalda. I dolazi Balboa izvesti auto, znači bit će daleko ubacivanje u 16-terac. Balboa. Prekršaj u 16-tercu Hrvatske. Lopta za Kasal. U toku je 87. minuta susreta. Poštovani prijatelji nogometa, živi novinar u sastavu Mladen Dević, predsjednik, Darko Piloni, Luka... Evo sada i na stadionu službeni spiker objavljuje odluku, vjerojatno žirija. Da, najbolji igrač reprezentacije Hrvatske je Marko Mlinarić, a reprezentacije Sjedinjenih Američkih Država Toni Meola, vratar. Dakle, njih dvojica će dobiti po zlatnika, predat će ga predsjednik žirija Mladen Delić odmah čim završi utakmica. Isto tako igraču iz reprezentacije Hrvatske koji je prvi postigao dobitak za novu reprezentaciju Hrvatske. Jerković prati završetak utakmice na nogama. To je Tajak koji je dosta otrčao u ovih zadnjih 20 minuta koliko je odigrao. I nije uspio Windischmann. Gledaoci su već na nogama, očekuje se da će uskoro i Sergio Coppetelli dati znak za kraj. Vidjeli ste ovo propuštanje lopte u aut. Nema se baš više puno snage. To je bio Žida koji ne može potrčati, drži se stalno za nogu. I stoji ovdje sasvim blizu Dražana Jerkovića. Praktično statira na desnom krilu reprezentacije. No evo jedne prilike da se nešto napravi. Prekršaj na samom rubu 16-terca. Prekršaj na samom rubu 16-terca i to je šansa vjerojatno za Zlatka Kranjčara ili Marka Mlinarića da iz ovog slobodnog udarca, iz gotovo najpovoljnije moguće pozicije, jer je to sasvim malo iskosa, ugrozi Tonija Meolu. To su posljednji trenuci susreta, da vidimo, ispriječio se tamo Peter Vermeš, Coppetelli poravnava zid, vraća ga, tu je Kranjčarka lopte. Komu se čini još uvijek da su igrači preblizu i ništa od svega toga. Malo poviše vratnice, ali ostaje 2-1. Kasalo.
Reprezentacija Hrvatske igra praktično sa 10 igrača, Židan samo stoji ovdje u igralištu. Vinalda je bio tamo, Tričuk i ovdje Vindišman, moglo bi biti opasno, Vindišman. Balboa, ali nema prolaza za loptu, nema prolaza za loptu. Pritisak sada Amerikanaca, silna želja da izjednače, da ne izgube u Zagrebu, da nastave uspješnu seriju. Armstrong, Ellis. I kraj. Sergio Coppetelli dao je znak da je završena utakmica Sjedinjene Američke Države Hrvatska, a zapravo Hrvatska Sjedinjene Države pobjedom reprezentacije Hrvatske 2-1 Nasanović, 28. Cvjetković 31. i Dajak 80. minuta. To su strijelci, zaista jedna lijepa utakmica, posebno u prvom dijelu dok je bilo još odbornih igrača u reprezentaciji Hrvatske koja je naravno u drugom nešto pala jer nije bilo ni dovoljno izmjena, nisu svi baš super pripremljeni, gdje je bilo malih ozljeda. Poštovani gledalci, ovo je završetak našeg komentara iz Maksimira. Doviđenja!